Zašto obožavam projekt Multiverse X, EGLD, koja su moja očekivanja od ovog mega projekta iz Top 50, pogledajte u nastavku, vraćamo se za 9 sekundi. Ako pratite kriptovalute i kripto teme da postanete subscriber ovog kanala, pravo je vrijeme, razno razni kripto sadržaj, svakodnevno prenosimo sve žive vijesti, radimo kripto istrage, njuškamo, družimo se i tako dalje. Podržite razvoj ovog kanala, stavite jedan jedini lajk ako još niste i od srca vas pozivam u komentarima dolje, uključite se u raspravu, zanima me vaše mišljenje o temi. Ako još nemate kripto novčanik Tangem, iskoristite kripto teme, kod za 10% popusta dostavljaju u cijeli svijet. Ipak neka vaše kriptovalute stoje na vašem novčaniku. A sada, kratko i jasno, projekt koji sve više privlači pažnju u posljednje vrijeme, projekt o kojem smo mi snimali video, mislim da je bio kad? Prvi mjesec kad su oni išli u veliki rebranding, čisto smo se malo bavili s njima, osobno ništa ovaj projekt nisam ulagao dugo mjeseci, nije me nešto puno ni zanimao, međutim činjenica koju ne možemo ignorirati, ovaj projekt je trenutno na 47. mjestu po CoinMarketCapu, projekt koji ima 1 milijardu i 112 milijuna dolara market cap, projekt koji uopće ne izgleda loše, projekt o kojem cijela kripto zajednica bruji u posljednje vrijeme. Da li je to taj projekt koji će u idućem bulu eksplodirati, napraviti velike stvari? Može li se ovaj projekt vratiti na svoj ATH? Tisuća početničkih pitanja, tisuća svakakvih pitanja se ovdje postavlja. Ja za ovaj projekt navijam iz dubine duše. Ne zato jer sam investirao veliki novac u njemu. Ja u ovom projektu nemam nešto sitno, možda sve skupa par sto dolara da se razumijemo. Ali zašto ja navijam za ovaj projekt? Zato jer će ovaj projekt biti potvrda, ovaj projekt će biti pečat, ovaj projekt će biti točka na i. U prvoj sezoni emitiranja showa Killer Whale, a tamo smo mnogi od nas u projektu Hello, zašto će biti potvrda u Killer Whale show? Zašto to znači puno za projekt Hello? Pa zato jer su ljudi iz Multiverse X-a u 5., 6. mjesecu ove godine, kad se snimao u Los Angelesu u studiju gdje se snimao Batman, kad se snimao show Killer Whale, show koji se kreće prikazivati u 1. mjesecu, zato jer su i oni bili jedni od natjecatelja. I zato jer ćemo imati epizodu u 1. mjesecu, epizodu u kojoj je Multiverse X točno u trenutku pred halving, 2,5-3 mjeseca pred halving, kad se cijela kripto scena zakuhava, kad svi pričaju o tome koliko jako može ići EGLD, koliko velike priče može napraviti Multiverse X i odjednom cijela ta priča koja ima milijune ljudi koji obožavaju taj projekt, odjednom se hvali, ej ekipa, pogledajte gdje smo mi bili, mi smo bili na Killer Whale show, pogledajte. A da bi to mogli tada pogledat, treba će vam aplikacija koja se zove Hello TV, treba ćete platiti to gledanje u tokenima Hello. Sve vam je jasno. Dajte jedan like, prokomentirajte i vidimo se u idućem videu.